Razlog zašto je odgođeno glasanje je zato što nemaju dovoljno glasova. Što žele postići s tim, ocjenjujem da žele još malo držati temu u navodne znakove živom kako bi svom kandidatu pokušali pomoći, mada sumnjam da tu ima prevelikog prostora za pomoć, kandidatu za predsjednika Republike, a navodno se razmišlja o tome da angažiraju vanjske snage da pokušaju uvjeriti oporbene zastupnike u nešto. Ako to bude, mi ćemo se međusobno dogovoriti ko će biti Mesić, ko Drnovšek, ko Tupurkovski, a ko Bogičević. Dobro, posljed umirovljenika je najavljen, dakle to je očito stvar koja je SDP-ova. Okay, a drugo sam zapravo stvar htio pitati, raspravlja se i o stranim radnicima u Saboru i vladajući optužuju oporbu za populizam. Vidite li vi negdje tu način da se ipak postigne neki dijalog ili su stavovi potpuno različiti? Nisam siguran da oporba o ovoj temi ima jedinstvena stajališta. Pa onda ne znam koju oporbu za što optužuju. Dakle, postoji migracijska politika koju je naša vlada donijela 2013. godine, čini mi se. I postoji stav pučke pravobraniteljice da treba migracijsku politiku provoditi, donijeti i tome slično. Kada bi svi strani radnici napustili Europsku uniju, i legalni i ilegalni, Europska unija bi klekla. Prema tome se treba pristupiti racionalno i bez populizma. Uz određeni oprez, takozvani zdravi oprez, o čemu je između ostalih govorio i predsjednik Republike. Ako treba detaljnije pojašnjenja o toj temi, kolege koje se timu ime stranke, bavit ću vam doći za detaljnije objašnjenja. Ne mora ja svakom loncu biti poklopac. Obzirom da ne morate svakom loncu biti poklopac, što mislite o eko uhićenju? O? U posljednjim eko uhićenjima uhićeno je nekoliko ozbiljnih poduzetnika iz Dalmacije, Minje Popivac, tako da. Epo radi svoj posao. O komentaru pojedinih postupaka i evropskog i hrvatskog tužiteljstva može se govoriti kad se bude imalo više informacija. Ovo je jedna rana faza, pa je nepotrebno da se politika u ovom trenutku uvlači u pravosudne procese, tim više što čini mi se da u ovom trenutku nema političara koji su u tom uključeni. Šta, ništa više o komisiji, ne? Ha, mislim, to je to. Da se glasalo sutra kako bi glasao klub SDP-a, biste li glasali? Znam kako, ne bi glasao za. A kako se sutra ne glasa, onda je ovo hipotetsko pitanje, a jedna od prvih PR lekcija koju dobiju oni koji idu na PR tečajeve je da se pokuša izbjeći odgovor na hipotetska pitanja, pa ću ja primijeniti tu lekciju. Dobro, kad već razgovaramo o misiji, što očekujete od tog dolaska najavljenog nekog NATO-vog stručnjaka, NATO-vog časnika koji će objasniti što se tu događa? I jedno vojno pitanje, znamo da danas ne mora biti fizički nečija čizma na nečije teritoriju kako bi se bilo u ratu s tom državom. Primjer je recimo Izrael koji nije fizički prisutan u Libanonu, nije fizički prisutan u Jemenu, ali svejedno obavlja vojne operacije na njihovom teritoriju, negdje preko ekrana i Dunava. Hoće li se o tome razgovarati, kad se bude razgovaralo i o ovoj NATO-voj misiji? O čemu će se razgovarati, ako se bude razgovaralo? I kad se bude razgovaralo je još daleka ili bliska budućnost, ali sve objekcije koje ste rekli o prisutnosti u nekom sukobu, fizičkoj prisutnosti, je i predsjednik Republike govorio dok je objašnjavao zašto ne da suglasnost na ovu jednu od 13 misija. Što se tiče dolaska NATO-a, nekoga iz NATO-a, ako nije rute, bolje da šute.
Paše li, kažete da HDZ-u paše ova tema, da spašavaju svog predsjedničkog kandidata, paše li i vašem predsjedničkom kandidatu? Imam jedan klasificirani podatak koji ću vam otkriti. U zadnjoj anketi vodi 20% ispred predsjedničkog kandidata HDZ-a u drugom krugu. Pa sad vi ocijenite.